veza Tarsatike i Trsata. Da se vratimo malo u daleku prošlost. Kako se antičko naselje, kasnije municipi, znači sa ograničenim italskim pravom, naselje koje se nalazilo u današnjem području staroga grada u Rijeci, na kojem je posle u visokom srednjem vijeku i nastala Rijeka Svetoga Vida, to je puni naziv, ne Rijeka, nego Rijeka Svetoga Vida, uvijek se taj grad naziva Rijeka Svetoga Vida, kako je taj naziv od Tarsatike prešao na Trsat i kada se to dogodilo? E, to je jedan problem. Naime, generalno zapravo mi ne znamo vrlo malo ili gotovo ništa o jezicima u kojima su govorili Japodi ili Burni, Istri, znači predrimski narodi na ovom području koji su obitavali na ovom našem području. Imamo samo nazive pojedinih dijelova terena, rijeka, jezera, brda i tako dalje. Vrlo malo ima tih naziva. Korijen riječi Tarsatika najvjerojatnije ide iz naziva Tarsija, Tarsa ili Tarsija, što je srodno bliskom nazivu Arsija, odnosno današnja rijeka Raša. Vi znate da je Kvarner općenito, a posebno Riječki zaljev, je jedno za plovidbu vrlo nepogodno i opasno područje. Sva ova Liburnijska, takozvana obala, odnosno današnje područje Opatijske rivijere, znači od Preluke do Plomina, zapravo sve te male uvalice i žala su okrenuti na bug. Prema tome, sve te dna tih uvala, luka, ta pristaništa su bila zapisana u antičkih pisaca i tako je i ta Tarsija Flumen najvjerojatnije je grad na kojem je danas nastao grad Rijeka, odnosno stari grad Riječki srednjovjekovni grad Rijeka Svetog Vida, koji je naziva zahvaljuje upravo toj riječi. Rečini